Ćao, ja sam Nataša Konjević, 30-godišnja ilustratorka i slikarka murala iz Banja Luke. Što se tiče ilustracija, to uglavnom radim digitalno i radim od kuće, tako da tu nije bilo nekih promjena. Ali muralija su malo ispaštali i jedna od saradnji koja je trebalo da se desi u Belgiji je odgođena naprosto zbog cijele situacije. Približilo nas je već u tom smislu kao da više komuniciramo, iako to nije taj neki živi razgovor. Čini mi se da smo se više okrenuli opet bliskim ljudima i da više vremena i misli posvećujemo njima. Evo, sad smo vidjeli, nakon što su ove najdrastičnije mjere ukinute, ljudi su pohrlili jedni drugima i jedva su čekali da se vide. U suštini jeste u početku bio problem privići se na novu situaciju, jer to bombardovanje informacijama iz provjerenih, neprovjerenih izvora, od strane stručnjaka, od strane kvazi stručnjaka, naprosto nova situacija koja je prilično zvučala zastrašujuće. Posložila sam prioritete, gdje kao posao nije ipak na prvom mjestu, na drugom je, tako da ipak su tu ljudi koje voliš na prvom mjestu, a to do ove pandemije, ne mogu da kažem da nije bio slučaj, ali naprosto zaboravi se često u toj silnoj žurbi i trci za poslom. Ta neizvjesnost mi je glavna stvar ovog svega u suštini, jer niko ne zna koliko će ovo trajati, kakve će posljedice ostaviti. Još uvijek je možda prerano da se govori o tim nekim stvarnim posljedicama na društveni život. Voljela bih da malo možemo da pritisnemo naše predstavnike koje smo izabrali, koji su plaćeni da radi taj svoj posao, koji naprosto imaju sredstva i imaju kapacitete da mogu nešto značajnije da promijene. Vidjeli smo da nismo sami u ovom svemu, svi su pogođeni. Isto tako pojedinac ne može sam da promijeni velike stvari, ali svi zajedno možemo, jer kao svi smo jedna karika u tom velikom lancu. Priključite se razgovoru i dajte svoj glas i ideje putem UN75 online ankete. Zajedno se možemo oporaviti.